Neka dođe, gospodin Benč. Klima tu je dobro. Ok. Hvala. Može sada? Da. Može. Evo, dobar dan svima, sve vas kuba pozdravljam, hvala vam što ste došli popratiti ovu temu današnju. Tema je aktivna, aktualna, tema je problematike... Samo malo, moram se napraviti. Aha. Evo. Dobro. Dakle, tema rada tvornice cementa, nezadovoljstva građana, inicijative građana koja je imala prosvjed ispred tvornice. Ono što je važno za reći, najprije zahvaljujem ministrici i timu, zaista na konstruktivna dva danas sastanka i u županiji na temu Kaštijuna i ovdje danas na temu tvornice cementa, cijelo njenu timu ljudi na čelu sa ministricom. Važno je naglasiti da će ići se u aktivaciju mjerne postaje Fižela. Znaćemo detalje uskoro kada, ali to je jako skoro, prema tome tu će se mjeriti SO2 i znat ćemo u kakvom je stanju upravo zrak u Puli. Mi također krećemo početkom rujna, sada je završila nabava na posebna mjerenja zraka, 4 puta godišnje po 2 tjedna, također ćemo znati jako skoro i s te strane kakva je kvaliteta zraka u Puli. Što se tiče same okolišne dozvole, koja je bila druga tema sastanka, nakon mjerenja, ići ćemo, dakle, nakon mjerenja i brojki koje budu na mjernim postajama, značemo točno u kojem smjeru ćemo ići i sa eventualnim revidiranjem okolišne dozvole. Dakle, kratko što se tiče sastanka na temu Kaštijuna, dakle, sastanak je također bio afirmativan, uskoro ćemo imati sastanak u fondu vezano za bale. Znate da je na Kaštijunu trenutno 17.000 bala, 17.000 tona, dakle 17.000 bala, odvozimo našim troškovima 10.000, međutim nakon sezone će biti novi 10.000 bala i u smjeru ćemo vidjeti u kojem možemo ići zajedno sa ministarstvom i sa fondom, o tome ćemo razgovarati uskoro u Zagrebu. Što se tiče naših tema ovdje, nas kao većinskog vlasnika, dakle idemo prema onome što sam vam i rekao, to je da ćemo otkazati ugovore komunalcima, imat će otkazni rok od 6 mjeseci, nakon toga ćemo imati posebne uvjete, inače ćemo vidjeti kakve će biti cijene što se tiče samo Kaštijuna prema komunalnim poduzećima, jer ono što dolazi na Kaštijun nije dobro, ogromna je vlažnost i sada ono sušenje koje je bilo i 7 dana, sada mu treba najmanje 10 dana. Prema tome, vjerujem da ćemo kroz te određene mjere poboljšati situaciju prema komunalcima. Bićemo naravno afirmativni, razgovarat ćemo sa gradovima, nadati se popravku, međutim mi kroz te mjere naše upravo mislim da možemo poboljšati situaciju. Evo, dakle, dobro je da smo razgovarali, otvorili su se dvije jako važne, rekao bih tako, ekološke teme. Ministarstvo i ministrica su pokazali zaista je zainteresirano i sa firmiranost, na tome zahvaljujem. Evo, zahvalit ću se i ja našim lokalnim i regionalnim dionicima na današnjoj organizaciji sastanka, raspravi i zaključcima. Što se tiče sastanka u gradu Puli, mi smo, dakle, dogovorili danas da će ministarstvo u suradnji s Državnim hidrometeorološkim zavodom, čiji je ravnatelj također danas na sastanku, aktivirati ponovo mjerenje SO2 na mjernoj postaji Pula Fižela. Ako želimo prognozirati kad će to biti uspostavljeno, s obzirom da je potrebno nabaviti i ugovoriti dodatnu opremu, mi možemo očekivati da bi to moglo biti uspostavljeno kao redovita aktivnost u okviru državne mreže 1.12. ili početkom 2025. godine. No, kao što vidite, mi ipak idemo korak dalje i da bismo otklonili bojazni građana i doprinijeli težnjama i lokalne i područne samouprave, mi ćemo ipak uspostaviti mjerenje SO2 ponovo na ovoj mjernoj postaji i to u vrlo kratkom roku. Samo oko tužbe, kako komentirate najavu tužbe? Ne mogu to komentirati, to nije u našoj nadležnosti. Mogu samo reći da mi općenito, a i ja kao dužnosnik, nastojim izbjeći jednostrane odluke, da nastojimo postići sporazum što se tiče i ove problematike i gospodarenja otpadom. Došli smo ovdje kako bismo rekli što sve imamo na raspolaganju vezano za investicije i sredstva, isto tako kako bismo jasno rekli da to neće biti dovoljno, da moramo imati i određene pomake na lokalnoj i područnoj razini konkretne. Hvala ministrici, imate li još konkretnih pitanja za sudionike sastanka? Za ravnatelja Zavoda za javno zdravstvo.
nastavni zahtjev. U medijima se pojavljuju razni podaci o povećanju oboljelih od raka. Evo, možete li vi konkretno dati neke podatke, odnosno imate uopće podatke o nekim malim bolestima koji su možda uzeti upravo cementarom kuru? Gledajte, mi smo podatke koji su se pojavili na prosvjedu demantirali dopisima medijima ovaj ponedjeljak. Mi smo naveli da vrijednosti koje su iznesene jesu iz naših godišnjih izvještaja, ali da su sasvim krivo tumačene, odnosno neusporedive stvari, gdje su se uspoređivale stvari koje ne kazuju o incidenciji, odnosno novo oboljelim, i s time se dolazi do pogrešnih zaključaka. Znači, ono što čime smo zaključili u dopisu od ponedjeljka, da nema izmjeni, nema nikakvih drastičnih promjena u incidenciji raka na području Istarske županije u odnosu na bilo koja druga područja, općenito na incidenciji raka u Republici Hrvatskoj. Druga stvar koju smo naglasili, da je sama pojavnost raka, odnosno karcinoma, više je osnovna povezano sa nepravilnim životnim stilovima i sa svim drugim faktorima, a u ovom trenutku, odnosno najmanje, se može povezati sa okolišnim faktorima. U ovom trenutku, kad nemamo pokazatelja, niti jedno konkretno koji kaže bilo koji dio da prelaze bilo koje vrijednosti što se tiče rada cementara, mislim da razgovarati o tom dijelu i potencijalnom ugrožavanju ne možemo povezivati jednu stvar s drugom.